poštovani gledatelji, gledate emisiju Aktualna Hrvatska. Nakon ljetne stanke odmah krećemo sa ozbiljnom temom. Bruto domaći proizvod za drugo tromjesečje 2020. godine je pao za 15,1% u odnosu na prošlu godinu. Prema Državnom zavodu za statistiku, koji bilježi bruto domaći proizvod 1995. godine, ovo je najveći pad od tada. Prijašnji najveći pad je bio 2009. godine, oko 8% kada smo ušli u recesiju. Naime, prve su informacije i prve reakcije došle od ministra financija Zdravka Marića i ministra Tomislava Ćorića. Pa imamo vidjeti što oni imaju reći o ovom padu, jer analitičari smatraju kako ni za treće tromjesečje 2020. godine rezultati neće biti najbolji. Možda će biti malo bolji zbog turističke sezone, ali biti će borbe. Pa poslušamo što su ministri imali reći. Ovakva situacija koja nas je zadesila, koji smo, evo, u potpunosti svjesni, vi znate i sami, ja tu moram naravno apostrofirati, da vlada nije reagirala sa mjerama kojima je reagirala već na početku same krize, ja vjerujem, siguran sam da bi ove brojke koje su dovoljno teške, bile još i gore. Znači da bi i pad gospodarstva bio veći, a ono što je možda još i opasnije, da bi trendovi na tržištu rada bili još lošiji, jer to je ono u konačnici iza svih ovih brojki indikatora koje najviše apostrofiramo i gledamo, to je kako je stanje zaposlenosti, odnosno nezaposlenosti, i kako je stanje standarda, odnosno plaća i primanja naših građana. Dakle, što ako scenariji nisu zahvalni, ali možemo na neki način apostrofirati da nije došlo do ovih mjera, da bi došlo i do puno gorih efekata. Međutim, slažem se s vašim pitanjem, odnosno vašim komentarom, i to je, ja mislim, pred sve nas skupa, ne samo vladu kao izvršnu vlast, zakonodavca kojem predlažemo razne propise, ali ja bih rekao pred sve nas skupa, cijelo gospodarstvo, cijelo društvo, u cjelini zapravo pokazatelj efekata ovakve jedne vrste krize, pandemije koja dođe, koja je kriza apsolutno bez presedana, došle su određene okolnosti koje nisu bile zamislive, pa čak ni u vrijeme Domovinskog rata nismo imali zaključavanje gospodarstva. Nažalost, bilo je okupiranih područja, ali onim područjima koji nisu bili okupirani, bez obzira na ratna stradanja, život, poslovanje, gospodarstvo se odvijalo koliko toliko. Normalno, mi smo u jednom trenutku, tamo negdje u drugoj polovici trećeg mjeseca, proglasili, odnosno ušli smo u takozvane posebne okolnosti, imali smo gotovo u potpunosti zaključano gospodarstvo. Dakle, sve to skupa sa sobom neminovno dovodi na, ja bih rekao, pod imperativ upravo što vi govorite. A to je da se i te strukturne reforme i sve ono što smatramo da treba učiniti, da se unapredi i kvaliteta i efikasnost i unapredi struktura, jer ovu malo prije spomenutu uvoznu ovisnost, to je nešto što svi skupa trebamo tome doprinijeti. Od države preko gospodarstva do nas, ponaosob građana, svi smo mi konzumenti, svi mi kupujemo određene robe, usluge i možemo na ovaj ili onaj način dati doprinos upravo da jačamo i tu našu domaću proizvodnu komponentu ili u konačnici doprinosimo sami sebi na nekakvim pozitivnim efektima. I još na kraju, samo da spomenem, na kraju odgovora na vaše pitanje, kada gledate, opet ću se referirati na plan i program oporavka. Opet spominjem, oporavak i otpornost, što je Europska unija jako dobro prepoznala i Europska komisija i sve zemlje članice to podržale, a to je da nije samo pitanje koliko i kako ćemo se brzo iz ove vrste krize izvući, odnosno oporaviti, nego isto tako jako važno svaku iduću krizu, ova je kriza zdravstveno-epidemiološka, prošla je bila gospodarsko-financijska, iduća, nitko nema staklenu kuglu, kakva može doći i kakva nas kao takva može zahvatiti, ali poanta je da u nekim dobrim vremenima učinite sve tako da učinite otpornije vaše gospodarstvo i društvo. Ja sam govorio i prije, smatram da smo mi u ovu krizu bez, unatoč svim ovim brojkama koje jesu takve kakve jesu, ipak ušli nešto pripremljeniji nego što je bilo 2008. godine. Nismo imali proračunski manjak za razliku od tada i nismo imali u to vrijeme veliki manjak na tekućem računu platne bilance od gotovo 9%. Dakle, tada smo puno, puno više uvozili i sve to financirali priljevom stranog kapitala, u pravilu dužničke kategorije, dakle, povećavali taj inozemni dug. Što smo rekli za javnu upravu i sve što se tiče javne uprave, nije to jedina strukturna reforma o kojoj trebamo govoriti, da pače, ali sigurno tu na neki način ovo što sam malo prije spomenuo dobiva još nekakav veći značaj. Dakle, nije samo pitanje broja, jer onda u konačnici sad gledajte u ovom kriznom vremenu i država je poslodavac i ti ljudi imaju svoje obitelji, jel tako? Znači, moramo gledati nekakav širi kontekst. Međutim, ono što je posebno važno je nekakva perspektiva koju mi gledamo, a to je na ovoj bazi, na ovoj razini mase plaća u perspektivi idućih godina,
zadržati ovu razinu mase plaće, ali naravno utjecati na veću racionalizaciju, povećanje plaća i veću efikasnost. Ali to onda neminovno znači i određene racionalizacije koje su potrebne. Međutim, u ovako kratkom roku, sad što vi kažete do kraja godine, naravno da u tome na taj način ne možemo razgovarati. Mi ćemo voditi i neke naše interne razgovore i diskusije, ali naravno i tu su i socijalni partneri, puno strana iz ovoga elemenata koje trebate uključiti. Jer kad gledate i uspoređujete, naravno u zaposlenosti imaju određene sezonalnosti, sada smo na kraju mjeseca kolovoza, tijekom ljetnih mjeseci uvijek zaposlenost ima tu sezonalnu komponentu u pozitivnom smislu, prema kraju godine ona ide prema dolje. Međutim, kada uspoređujete od trenutka kada je kriza nastupila, kada su mjere stavljene u funkciju, znate i sami kolega Aladrović to najčešće on, ali svi mi skupa zapravo izvještavamo javnost i objavljuju se podaci o kretanjima na tržištu rada, dakle možemo samo pretpostaviti da bi bilo kudikamo loši rezultati i loši efekti. Naravno, mjere i takve vrste pomoći nije moguće provoditi neograničeno. Postoje određeni kapaciteti kojima raspolažemo ne samo mi i brojne druge zemlje. Naravno, mi smo tu odmah na početku komunicirali da smo odmah na vrijeme reagirali adekvatnim mjerama, ali naravno sa određenim vremenskim tijekom. I sada svi skupa trebamo vidjeti da li postoje neke djelatnosti koje su još uvijek malo više pogođenije nego neke druge. Sjećate se sami da smo za neke djelatnosti poput turizma, transporta i sličnih i produljili rok korištenja tih mjera. Implementirali smo mjeru koja je horizontalna za sve što se tiče skraćenog radnog vremena, a kao što smo radili na samom početku, tako i sada. Naravno da pratimo i trendove i razvoj situacije i po potrebi i u sukladno određenim mogućnostima ćemo i reagirati. Izazovi kao takvi dalje su tu, vidimo i sami u pojedinim segmentima gospodarstva koji je na neki način već ima određene svoje i pozitivne parametre. Spomenuo sam malo pre građevinarstvo, građevinu, dakle tamo čujem ponovno određene apele na nedostatak radne snage. A s druge strane imate recimo segment ugostiteljstva, turizma i slično koji su u poprilično velikim minusima, iako doduše manji minus nego što se možda originalno očekivalo. I mjesec srpanj i kolovoz su tu pokazali na neki način nešto bolje performanse nego što se očekivalo. Dakle, izazovi kao takvi predstoje. Mnogi govore o nekakvoj vrućoj jeseni i slično, izazovi kao takvi, ja kažem, preostaju i mi se svi skupa trebamo hvatati u koštac i činiti sve da se što je moguće u većem broju sačuvaju radna mjesta, jer to je ono što ima zapravo najvažniju, najveću vrijednost i važnost i u gospodarskom, ali i u širem, socijalnom, društvenom i tako dalje smislu. Vidjeli ste i sami da ovih zadnjih proteklih nekoliko dana i pogoršavanje epidemiološko-zdravstvene slike u Hrvatskoj, činjenica što se događa u okruženju i kako nas tretiraju druge zemlje, neminovno imala određene reperkusije recimo na turističke pokazatelje proteklih nekoliko dana. Mi pratimo u Ministarstvu financija vrijednosti fiskaliziranih računa. Dakle, iz mjeseca u mjesec mi smo krenuli u turizmu sa minusom od 90 i nešto posto u četvrtom mjesecu. Prošli mjesec je bio minus negdje oko 38, do sadašnje ostvarenje kolovoza ima još svega nekoliko dana, smo u minusu nešto manje od 30%. Znači, trendovi su pozitivni, međutim, to su još uvijek visoki minusi, dakle, ne možemo tu sad zanemarivati sve kompanije koje rade u tom sektoru, bilo velike, srednje, male, ugostitelji i slično, to su značajni minusi, ali opet, koliko toliko pozitivna stvar je da su minusi manji od onoga što smo originalno očekivali. Mi ćemo za 2 tjedna završiti našu i prezentirati najvjerojatnije, ja ću reći sa 2 do 3 tjedna, vidjet ćemo tijekom rujna, sredinom rujna, smjernice za izradu proračuna, dakle smjernice ekonomske i fiskalne politike, i tu ćemo predstaviti ažurirane naše projekcije za 2020. Još nemamo konačnu brojku i ne bih komunicirao prije sjednice vlade, međutim mogu reći temeljem i ovih ostvarenja, drugog, a poglavito trećeg tromjesečja, da će naša projekcija za pad 2020. biti nešto niža nego što je bila. Mi smo zadnje, znate sami, 9,4, ona će biti nešto bolja, dakle nešto niži pad. Međutim, u isto vrijeme, molim, vidjet ćemo, ne bi licitirao, pričekajte da završimo mi sami svoj posao pa ćemo to prezentirati. Međutim, u isto vrijeme, dobrom dijelu smo se mi već fokusirali na 2021. Ne samo u smislu izrade proračuna, nego i pogleda na tamo. Jer ono što smo pričali još od samog početka krize. Na početku krize i međunarodni ekonomski analitičari su predviđali da bi ovo mogla biti kriza koja bi imala onaj oblik slova V.
da u jednoj godini padnete i odmah se iduće godine oporavite. Međutim, kroz razvoj događaja i situacija, ne samo u Hrvatskoj, brojnim drugim zemljama, pokazalo se i postaje sve jasnije da 2021. ne možemo očekivati potpuni oporavak gospodarstva. Znači da će se taj ostatak tog slova V, oporavka, preliti po svemu sudeći u 2022. A ja ću tu opet reći, i u tim okolnostima moramo biti svjesni i ne smijemo ponoviti grešku koju smo imali u prošloj krizi, gdje pad se prolongirao 6 godina za redom, gdje Hrvatska izgubila 12% BDP-a, a onda nam je trebalo još gotovo 5 godina da se tek vratimo na razinu 2008. godine u 2019. Nema uljepšavanja, dakle brojke su takve kakve su, vrlo jasno, transparentno na neki način ih tumačimo i dajemo komentare. Međutim, ono što je važno za reći, koliko god je ovaj pad najviše do sada zabilježen i po svemu sudeći, nego tako i očekujemo za cijelu godinu, bitno je isto tako kako ćemo reagirati i kojom dinamikom će taj oporavak krenuti. Međutim, još uvijek postoji jedna varijabla koja je svima nepoznata, a to je daljnji razvoj zdravstvene epidemiološke slike. Dakle, sjećate se sami, prije par mjeseci govorilo se o tome, ja govorim sada kao ekonomist i financijaš, dakle nisam zdravstvene struke i ne mogu ulaziti niti u te detalje, ali se spominjalo o tome kako tijekom ljetnih mjeseci možemo očekivati nešto manje broje, međutim je evidentno da imamo i neke druge trendove. Što nam donosi jesen, zima i slično, nitko nema takvu moć predviđanja. Rebalans proračuna, ako ništa, onda zbog tehničkih promjena u samoj organizaciji vlade, odnosno proračunskih korisnika. Dakle, mi sad, ponavljam, ćemo izaći prvo sa procjenom, ažuriranom procjenom bruto domaćeg proizvoda za kraj godine, odnosno za cijelu godinu. Ažurirat ćemo naravno i prihodnu stranu proračuna. Rashodnu stranu, vi znate da smo dobar dio ovih povećanih rashoda već prepoznali u onom prvom rebalansu u 5. mjesecu, povećana izdvajanja za potpore za očuvanje radnih mjesta i tako dalje, ali ima i nekih od mjera koje nisu bile prepoznate. Mi takve vrste povećanih potreba uspijevamo različitim vrstama preraspodjela napred, međutim, kada vidimo cijelu sliku, ako bude bilo potrebe i za nekakvim značajnijim korekcijama u proračunu, njih u ovom trenutku nema, naravno ćemo to učiniti. Znači, na neki način, kratko da vam odgovorim, u najmanju ruku očekuje nas jedan, ako ništa, barem tehnički rebalans, koji će značiti da se prepoznaju neka spojena ministarstva, neka ukinuta i slično, drugčija organizacija, a po potrebi ćemo naravno onda revidirati i nekakve druge parametre. Ponašamo se odgovorni. Ono što i vi kao mediji podržavate u svim aktivnostima i cijelo vrijeme stoje, ostanimo odgovorni. Dakle, odgovorni prije svega u smislu zaštite ljudskih života i zdravlja. Odgovorni prema svojim bližnjima, prema sebi i svim drugima, jel? S druge pak strane, u ovom gospodarskom smislu, okolnosti su takve kakve jesu i na njih smo se, kao i nekim drugim teškim trenucima, prilagodili. Nije lako, nekima je sigurno još i teže, međutim, u svakom slučaju i na tom području se ponašati odgovorno je isto nekakva vrsta preporuke. Dakle, mislim da gospodarstvo i društvo kao tako mora ići. Vidjeli smo što znači kada dođe do zaključavanja gospodarstva, kakve su reperkusije toga. Ja se iskreno nadam i duboko vjerujem da do toga ponovno neće doći, bez obzira na sve trendove u zdravstvenom epidemiološkom dijelu, ali naravno i na nama je, neću reći ta vrsta odgovornosti, ali kao neka vrsta solidarnosti, da se i ne samo u zdravstvenom, nego i u gospodarskom dijelu svi ponašamo koliko je moguće odgovornije. Pa vidite, ja ne mogu zazivati i nekakve slogane javno poručivati, ali mislim da građani znaju jako dobro i prepoznaju. Pričali smo na samom početku krize o hrani, recimo, o hrani. I doveli smo se u situaciju da su i granice bile na neki način zatvorene. Da je došlo do toga i postavljalo se pitanje koliko i kako i na koji način možemo očekivati u dućanima i koliko smo dostatni u toj recimo važnoj kategoriji svakodnevnog života. Pa smo i sami između ostaloga rekli, mislim da nam to sad treba između ostaloga otvoriti oči i tu povezati sve o čemu sam i malo prije govorio, a to je jačanje domaće proizvodne komponente, ali i nekakve naših sklonosti i općenito ponašanja kao potrošača. Drugi kvartal donio je za sva europska gospodarstva i većinu svjetskih pad bruto domaćeg proizvoda, gospodarske aktivnosti. Činjenica da je hrvatsko gospodarstvo više od mjesec dana bilo zaključano sama po sebi je značila i da ćemo u drugom kvartalu ove godine imati rekordan pad bruto domaće aktivnosti, dakle to nije nešto što nas treba čuditi. S druge strane, ono što nas treba
ja bih rekao, usmjeriti u pozitivnom smjeru je činjenica da smo u najvećoj mjeri sačuvali radna mjesta. U ovom trenutku u Republici Hrvatskoj radi 17.000 ljudi više, odnosno imamo 17.000 osiguranika više nego što smo imali prije COVID krize i to je ono što je pozitivno. S druge strane, to ukazuje i na činjenicu da su mjere gospodarskog oporavka sačuvale radna mjesta i spasile dobar dio hrvatskih poduzeća od onog najneželjenijeg scenarija. Izbjegavanje ovakvih situacija općenito na razini ekonomske aktivnosti moguće je ukoliko smo moguće onoliko učiniti, odnosno može se učiniti onoliko dobro koliko je jedna ekonomija jaka, odnosno otporna na eksterne šokove. Ovakav šok niko na svijetu nije predvidio, dakle zaključavanje cjelokupne ekonomije, odnosno činjenica da ljudi nisu mogli na posao, činjenica da ljudi nisu mogli na svoja radna mjesta i da dobar dio poduzeća ovih mjeseci nešto dana nije funkcionirao, jednostavno dovodi do takvog pada ekonomske aktivnosti koji nije moguće izbjeći. Ja se prije svega nadam da nećemo imati takve tipove šokova vidjeti u narednom razdoblju, jer su ovo okolnosti slične ratnima zapravo bile. Što se tiče otpornosti, odnosno povećanja otpornosti ekonomije, do njega dolazi onda kad niste nužno orijentirani na jedan sektor, odnosno na bruto domaći proizvod koji se generira u jednom dijelu ekonomije. Ono što je karakteristika hrvatskog gospodarstva već 30 godina je da se velik dio bruto domaćeg proizvoda generira u sektoru usluga, posebice u turizmu i ugostiteljstvu, i to je ono što u narednim godinama, u narednim našim aktivnostima treba mijenjati. Upravo zbog toga Ministarstvo gospodarstva će u narednom višegodišnjem financijskom programu, odnosno u financijskoj omotnici, kako ovoj prvoj za oporavak, a onda i u onoj drugoj, dakle višegodišnjem financijskom programu, inzistirati upravo na tome da se što je moguće veći udio sredstava usmjeri prema realnom sektoru, odnosno prema proizvodnim djelatnostima. To je ideja, to je intencija i na tome ćemo inzistirati. To je način, da konačno se odgovorim na vaše pitanje, kako ekonomiju učiniti otpornijom. Dakle, ekonomije koje nisu bile toliko orijentirane na sektor usluga, u drugom kvartalu doživjele su manji pad. Na europskoj razini, one koje jesu, poput Španjolske, poput Talijanske, poput Portugalske, pa u konačnici poput Hrvatske, doživjeli su značajnije padove bruto domaćeg proizvoda. Ono što činimo u proteklih nekoliko godina u kontinuitetu je upravo olakšavanje poslovanja u Hrvatskoj. I kroz mjere administrativnog rasterećenja, i kroz smanjenje parafiskalnih nameta, i kroz smanjenje poreza, kroz porezno rasterećenje poduzetnika, kroz smanjenje poreza na dobit, i da ne nabrajam dalje. Dakle, to se kontinuirano radi. Međutim, ono što treba imati na umu je činjenica da je očito za pomake u ovom smjeru potrebno i fiskalni stimulans koji dolazi s europske strane, a on će u narednom razdoblju biti izdašan, dodatno usmjeriti upravo u smjeru realnog sektora i povećanja njegove konkurentnosti. Destimulativna je činjenica da je hrvatsko tržište relativno maleno, odnosno hrvatsko gospodarstvo relativno maleno. Međutim, mi u ovom trenutku funkcioniramo na tržištu od 500 milijuna ljudi Europske unije i to treba zapravo biti naše usmjerenje. Postoje fenomenalni slučajevi u Hrvatskoj u pojedinim industrijama koji ukazuju na to da su hrvatske kompanije u stanju biti globalno konkurentne. Ono što želimo učiniti je zapravo našu konkurentnost cjelokupnog gospodarstva podići u narednom razdoblju. 2021. godina će zasigurno biti godina gospodarskog oporavka. To se samo po sebi logički nameće nakon ovakvog pada gospodarske aktivnosti u jednoj godini. 2021. će donijeti rast bruto domaćeg proizvoda. Ministar Marić se u svom odgovoru vama prije par sati referirao prije svega na razinu iz 2019. Vidjet ćemo mi do kraja godine koliko će ova godina donijeti gospodarskog pada. Ja se nadam da će ta stopa ipak biti manja od projiciranih 9,4%. Naša turistička sezona, odnosno dobar njezin dio, na to ukazuje. Podaci su nešto bolji od onih projekcija s kojima smo radili projekciju rasta za ovu godinu, odnosno pada. 2021. godina svakako donosi gospodarski oporavak, međutim teško je očekivati da će on biti rast od nekih 8 ili 9% koliko je bio pad, odnosno koliko očekujemo da će biti pad prema prvim projekcijama ove. Na to se ministar Marić referira. U ovom trenutku raspolažemo prije svega podacima za drugi kvartal za većinu europskih ekonomija. Oni su javno objavljeni, možete ih vidjeti u komparativnoj analizi Državnog zavoda za statistiku.
Ono što se očekuje je da će treći kvartal u većini evropskih ekonomija donijeti manji pad, upravo zbog činjenice što su sva gospodarstva su se umeđu vremena otključala. Sva su se gospodarstva umeđu vremena otključala i počela su kako tako funkcionirati. Međutim, ova godina je još jednom za većinu evropskih ekonomija, gotovo za sve zapravo ne vidim ni jednu koja bi mogla ovu godinu izaći sa ekonomskim rastom. Što se tiče funkcioniranja državnih tvrtki, naše dizanje s jedne strane korporativne kulture, s druge strane zapravo i efikasnosti državnih poduzeća, nešto na čemu se insistira već nekoliko godina. Rezultati državnih kompanija, barem onog dijela kojeg sam ja observirao u proteklom razdoblju iz perspektive Ministarstva zaštite okoliša i energetike, su relativno dobri. Ja vjerujem da će se ići dalje u tom smjeru, iako je ova godina za energetiku bila dosta varljiva, pogotovo za naftni dio. Što se tiče racionalizacije na razini javnog sektora, ministar Malenica je već najavio neke pomake u smislu smanjenja broja dužnosnika na razini lokalne samouprave. To je, ja bih rekao, tek prvi korak. Ja držim, i vidjeli ste i u konačnici u proteklih nekoliko tjedana, logika funkcioniranja nas kao vlade i u konačnici hrvatskog gospodarstva, cjelokupne javnosti, mora biti logika krajnjeg napora da povećamo efikasnost, u konačnici konkurentnost gospodarstva, s druge strane da se otvorimo onom optimizmu koji nužno prati gospodarski oporavak i gospodarski rast. Apatija sama po sebi ne nosi ništa dobrog, niti u kratkom, niti u srednjem roku, a onda dugoročno ne može biti drugačije. Do pada BDP-a za drugo tromjesečje 2020. godine doprinio je pad potrošnje kućanstava za 14%, kao i pad uvoza roba i usluga, a i izvoza roba i usluga. Također, mislim da je bitno napomenuti kako je Hrvatska ispod prosjeka EU koji je oko 11%, a da podsjetimo, mi smo na 15%. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Aktualna Hrvatska. Ostanite uz program televizije Jadran i vidimo se uskoro.